poker kao iskustvo je fenomenalno ovoga iz čistog razloga jer, je stvarno emocionalno intenzivno. Ja s obzirom kakav ja sam već ovoga, sam igrati sam igrat u Zagrebu, pa sam onda skužio da me ide, pa sam otišao u Berlin, pa sam otišao u Lisabon, pa sam u Amsterdam. Rekao, ja hoću najjače na svijetu, di su najjače, otišao sam u Vegas igrat sa njima ja kad sam sjeo za stol ja to tada rekreativno igram jednom u četiri mjeseca ja znam da sam takozvani fish, ovoga da sam ribica mala čim sam sjeo za stol su svi se oblizali vidim, me po habitusu da tamo ne pripadam jel? kako ja vidim po habitusu jel neko zreo ili nije to tako ne vide po habitusu čim sam sjeo ja sam vidio da su svi malo poskočili od sreće <laughs> O, vidi turista <laughs> Je. Ja sam znao da imam jako, jako kratko vremena, ali vremena radi za mene. U poker je ovoga vrlo egzakna matematička igra i znam da moram izgubiti, sam je pitanje vremena. I znao sam da imam na, maksimalno sat vremena da išta napravim protiv njih, ali htio sam to iskustvo. I kad sam sjeo za stol, normalno da su me svi počeli napadati i odlučio sam to racionalno, moraš odlučiti i onda emocionalno si to iskontrolirati. Odlučio sam da ću na jednome stand my ground. I glavni od njih, kak me stalno pado vidio je da sam tupav, ovoga, na jednom sam dobio relativno dobre karte, rekao sad ne odustaj. I kao kako obično ide, tak život se postavi, ovoga ova je 2000 eura, 3000 eura, znači ova je stvarno počeo rokati koliko. Ja sam u jednom trenutku spustio karte, uopće o kartama nisam razmišljao, ja sam, zašto, jer mi mi govori kreni, sigurno moraš matematički biti bolji, a emocije mi govore bježi u svim svojim poduzetničkim, u svim ovoga, aktivnostima, u ljubavnim aktivnostima, u cijelom svom životu, plus taj poker, ja sam uvijek borio se između racija i emocija. I u tom trenutku sam se samo sam uzao pet minuta da se emocionalno smirim, da znam neću pobjeći, nema blageve, nema šanse, ono, može biti najbolji na svijetu, ono, I'll stand my ground. I ovoga uspio sam ga opoljučiti, isti sekunde sam se digao od stola, jer znam da je sljedeća njegova. Zato ja kažem, mi se možemo u svašta upuštati. Samo moraš biti svjestan zašto, zbog čega, tih malih detalja. Jedan tren kada je ovoga, jako sam planirao to racionalno, moja najbolja emocionalna reakcija je bio kad mi je brat umrao od droge. Je ovoga, mama je bila u jednom neadekvatnom smještaju za to doba. Ja sam digao kredit kad govorim o emocionalnim reakcijama, kupio sam na kuću. A kupio sam kuću na klizištu, bez vodovoda u švicarskim francima i preplatio sam jednom dupla. Znaš zašto? Jer mi se sviđala crvena fasada. U tom trenutku života kad sam bio sklon emocionalnim reakcijama, normalno da sam... I tu sam pogrešku plaćao deset godina. Švicarski franci, svi znaju kako to ide. I, i nikad se nisam zamjerio. Rekao sam ovo stvarno super edukacija, zašto nikad? Jer ja nikad nisam gledao greške kao greške, nek sam gledao kao edukaciju. Rekao je stvarno bila skupa edukacija. Deset godina mene je od plaće, tad sam kao znanstveni novak imao pet tisuća pol kuna i nakon kredita mi je ostalo dvije za život. Ovoga, ali mi je bila super edukacija koja me podsjećala deset godina zašto ne biti emocionalan. I kad sam uspio prevladati to iskustvo i kad sam se uspio racionalni umu i svaki put sam uspio racio, sam u jednom trenutku primijetio da mi ni racio više ne radi. It can get you only so far. Znači, ono što te dovelo do tu, neće te dovesti dalje. I jednu godinu dana sam istraživalo šta je dalje, šta ima iznad racija. I od mi se počeo javljati intuicija. Stvari mi je govorila koje su mi kompletno nerazumne. Tipa daj otkaz na faksu. Znači ja sam 2008. 2012. kada je bila ona najveća kriza u Hrvatskoj, sam dao otkaz na faksu. Mene u kadrovskoj nisu znali kako da to otkaz, jer niko nije dao otkaz na faksu. Tko je dao otkaz kod znanstveni novak? Znači imaš siguran državni posao 2012. Znam, to je prije 11 godina, danas to nije. Još uvijek je tema. A tad je bilo, pa smo pitali, jesi bolestan, šta ne valja s tom? Nisu imali papire, ili nisu, niko nikad nije dao otkaz. Mene je to katalputirano karijeru, završio sam u međunarodnom menadžmentu, krenuo sam u poduzetništvo, nije važno. Ali ta intuicija, kad sam počeo svačati da u mene ima jedan dobar mali glas i jako pouzdan. Ja uvijek kad razgovaram o intuiciji, uvijek pitam ljude li imaju intuiciju. Deset, devet od deset ljudi kaže da ju jako osjeća. E onda pitam koju slijedi. E onda sve ruke padnu. Znači imamo emociju, pa nad njom je recimo neka vrsta racije. Točno. I onda je intuicija. Točno. Ajmo onda krenuti od početka. Kako prepoznat emocionalnu reakciju, kako prepoznati racionalnu, racionalno djelovanje i kako prepoznati intuiciju. Super pitanje. Znao sam da će biti izvrstan intervju <laughs> Emociju ne možeš prepoznati, u njoj si. Ne razumiješ da si emocionalan. Znaš kad razumiješ, kad prođe. Ja sve svoj, svoje pogreške koje sam napravio, shvatio sam ih nakon što sam ih napravio. Dok sam kupovao famoznu crvenu kuću, ja nisam znao da radim pogrešku, ja sam bio siguran da radim ispravno. pa crvena fasada? ako pa koju ćeš drugu kuću kupiti? Razumiješ? Ne možeš prepoznat. Prepoznaš tek nakon. Jer emocije su uvijek prolazne. Intenzivne su i prolazne su. Treba ti malo treninga da to počneš osvještavati, da se kažeš, aha, čekaj, sad sam ovoga. Ja jako dobro prepoznam kod ljudi kad postoje emocionalni priču ne, nerazumno, neracionalno, nema ni smisla što govore. Jednostavno je u tom trenutku se zgasim, jer više razgovor, svako je bio u nekoj svađi se ikad uspije išta u svađe izvući nešto pametno i svađe, nikad ništa. Evo kad imamo ovoga nesporazuma, ja kažem sad nećemo razgovarati, sad nije pametno. Dajmo si deset minuta, nakon deset minuta sam da popri kavu, zapali pljugu i čujemo se ponovo. Jako je teško osvijestiti, ali se može sa treningom. Normalno što ti prvo, kad osjetiš ljutnju, bijest, ugu, potišnju, sve to, kad stvarno fizičku reakciju osjetiš, onda joj možeš osjetiti. Ali ljudi mogu biti emocionalni bez vanjske ekspresije, bez patnje. Ja se vidio hladno krvne ljude. Vidiš da je jako, jako ovoga, da je krivo, ali sve ok. Ne vidi se izvana. Je li već toko ego sa, sa raso, sa osobom i onda treba malo više vježba. U racionalno stanje kad učeš, to svi znamo, kad stvarno, jer onda ideš protiv sebe, nazovemo sebe. Racionalno stanje je ego, emocija je automatizam. Kako ok, da se pustiš niz reku, sam se prepustiš ljutnji i bijesi, je li tako? svi se kad posvađo jesi, kad te uhvati ljutnja, sam se trebaš pustiti. To je ego. Automatizam i raspadne se. A kad počneš racionalno, racionalno jako često ide protiv emocija. Jer ratio, ti uvijek govori nešto drugo, čekaj, ali ovo drugo je pametno. Ali to podrazumijeva svijest, da počneš obraćati pažnju. Aha, čekaj, ovo radim, a zašto ovo sad radim? Mi cijeli život imamo samo da bi testirali sebe, da bi skupljali ta iskustva. Jel? A intuicija, a intuicija ne objašnjava ali najbolje je objašnjava rečenica koja kaže, to je kad gledaš svojom dušu. Kad ti nešto kaže da moraš ići desno, sve ti govori lijevo, ti ideš lijevo. Mama ti je rekla da ideš lijevo, frendovi su ti je rekli da ideš lijevo, a ti kaže, a ja ne bih ja bi desno, ne znam zašto. Ali nemaš pojma kada, nemam, kaže, ali baš sam siguran da trebam desno. Ti kad si počeo pričati o svom putu, jel? i kak si završio u podcastu, to nije došlo racionalno, to sam dosta siguran. Razumiš, nešto te je vuklo da ideš raditi nešto drugo, da se pokušaš ostvariti, da nešto stvoriš. To je ono gdje su ljudi prekrasni. Kad gledaju svojom dušom, nečija duša te vodi u dubine, neko hoće ronet, neko će istraživati planine, neko će stvarati, neko će pisati, neko će plesati. Mi ljudi možemo biti prekrasni. I mene kad gledam ljude kod ti koji nešto stvaraju, ja znam zašto ovo stvaraš. Mene je mene to čudo. Ono. I ti je bi ovoga bustat više takvih ljudi, to mi ovoga. Što onda zaustavlja ljude da djeluju po uh, intuiciji? Isključuje ego, jel? Jer intuicija je interni soft skill. Nema validacije, nema potvrde, niko ti neće reći da je ispravno. Sumnja te ubije. Ne možeš objasniti nikome zašto ti Ne, možeš, nikom, ne možeš sam sebi objasniti. Jedino što ti treba je vjera. To što sam ti pričao na početku. Treba ti kila i pol vjere. Vjera, kad ljudi govore o vjeri, uvijek misle o vjeri u božansko biće, u Boga, u Allaha, u god da se zove nešto više, svemir, univerz. A što je s vjerom u sebe? U svoj put? Ajde, pusti sebe. Moja žena je rekla kad me upoznala, kaže, ja znam da si moj put, ali to je put koji mi se ne sviđa. Zašto? Jer put koji mi trebamo krenut, nije onaj put koji nam se sviđa. Nego je onaj put gdje ćemo najviše naučiti. Ja sam svoj život nazvao ovoga savršenim, savršenim, redoslijedom događaja koje mi nisu uvijek odgovarali. Ok. Kad ti vidiš put koji moraš krenuti, ja sam sigurno na putu stvaranja podcasta si se susreo sa dosta ograničenja, problema, jel' tako? Ali dalje ustraješ u njemu. Jer osim cilja, osim te vjere i puta kojim trebamo krenuti, druga stvar koja nam je krucijalna je konzistencija. Kada se referiramo malo na fitness publiku, broj jedan stvar osim cilja, je konzistencija. Vratit ćemo se na ciljeve. Ja kad planinarim, ja sam sebi već odavno, zadnjih godinu dana, zastao koliko god sporo da idem, ali ne smijem stati. Ove ne, prošli vikend smo ishodali 60 km gore dole, to već ti stvarno počinje sve pucati. Jel? Ovoga, jedino što sam si odredio, nemoj stati. Koliko god da ideš sporo, nemoj stati. Jer jedino konzistencija te će dovoljiti do cilja. Da se vratimo na ciljeve, ciljeve ljudi stavljaju fitness publika, možemo se referirati bez problema, ima se jako puno klijenata, osobnih trenera i, i ljudi koji im jako zanima, ne znam, smršaviti i napraviti. Ja uvijek svima kažem isto, nemoj staviti cilj smršaviti, nemoj staviti cilj zaraditi, nemoj staviti ništa od toga cilj. Stavi si cilj ispenjati planinu. Stavi si cilj sudjelovati na fitness natjecanju. Radim sa jednom curom koji ide sad na fitness natjecanje ja sam joj rekao, ja neću razgovarati o tome što ćeš ti dizati tu tege to ćeš, tehniku ćeš ti sama sladati. Ali ja bi da stavimo jedan cilj. Koji je cilj? Ona kaže, želim postati osobni trener i želim se prijaviti na fitness natjecanje. Cura je u Americi živi, online radimo i htjela bi doći na taj neki fitness competition. Ja kažem, to mi je super cilj. Zato je li za doceć taj cilj morat ćeš naučiti konsistenciju, morat ćeš se dizati u pet ujutro, morat ćeš salatice, morat ćeš dizati uh, utege, morat ćeš se izložiti. Ok? Morat ćeš otvoriti Instagram profil. Jo, nemoj da se moram pokazivati. E, točno. Ne želiš se pokazivati. Da se previše voliš pokazivati, ja bih te rekao da se prestaneš pokazivati. Zašto? Jer cijela poanta osobnog razvoja, zrelosti, duhovnosti, Nazove kaj god dođeš. sve jedno. Tilu, lilu. Je samo Balans što god da radiš previše, ja ću ti reći radi ono drugo. Ako si previše agresivan, reći ću ti stisni kočnicu. Ako si pasivan, reći ću ti izloži se. Ja bih rekao da možeš sve, a ne moraš ništa. Evo, doslovno ta rečenica ti je zapisana u ovoj knjizi Ego Ljubavisti. <laughs> Točno to, jel ti kad si nitko, možeš biti sve. Ako ti se svidio ovaj video, onda predlažim da pogledaš cijelu epizodu ili da pogledaš možda pak ovaj video ako ti je to zanimljivije. U svakom slučaju, uživaj dalje s nama.